U stanu u novogradnji uređujemo spavaću sobu. Prostor je dovoljno velik za smještanje svih potrebnih elemenata, a klijenti žele ugradbeni ormar, raskošan krevet, romantičan ali suvremen izgled. Nakon što osmislimo raspored osnovnih komada namještaja, definirat ćemo konačni izgled. Posebnu pozornost Mirjana će posvetiti krevetu koji će odabrati u Perfecta Dreamsu. Budući da vlasnici žele dominantan krevet, odluka je pala na Como uzglavlje s Orlando bazom. Ovaj model zahtjeva veliku sobu, što nam u ovom slučaju nije problem. 17 kvadrata bit će dovoljno da ovo veliko uzglavlje koje izlazi iz okvira kreveta ne zatvori sobu. Budući da bih romantiku voljela unijeti tapetom, zadržala bi se na nježnom tonu tkanine. Nakon sastanka s klijentima, znamo točan smjer u kojem žele ići, pa smo im pokazali dvije varijante, koje se razlikuju u detaljima na zidu uzglavlja. Pregradnim zidom odvojili smo garderobni ormar, a ostavili dovoljno mjesta za krevet dimenzija 160x200 koji klijenti žele. Njega ćemo naravno smjestiti uz isti zid. Na taj način soba će biti prohodna i imat će dovoljno prirodnog svjetla. Nakon što su završeni grubi radovi, postavljena je podna obloga. Sada je vrijeme za onaj najbolji dio, a to je samo uređenje. Prije dolaska kreveta, koji će biti sigurno zvijezda sobe, potrebno je urediti zidove, a odlučili smo se za štukature i tapet. Zidove smo uredili prema nacrtu i do finalnog izgleda dijeli nas još jako malo. Stigao je i krevet odabran u Perfecta Dreamsu, koji će zaokružiti izgled cijele sobe. Ovaj se krevet ističe zahvaljujući bogatom baršunu i velikom uzglavlju. Upravo zbog toga dominira prostorom i daje mu luksuzan izgled. Da bi prostor bio ugodan i čist, prije samog finala koristili smo Samsung Bespoke Jet štapni usisivač. Velikim krevetima ili uzglavljima, kao što je to ovdje slučaj, treba dobro paziti na veličinu sobe. U ovom slučaju imali smo dovoljno mjesta da uklopimo krevet željene veličine i pritom ostavimo dovoljno mjesta za prolazak. Sam dizajn pratio je želje klijenata. Romantičan izgled postignut je cvjetnom tapetom, elegancija zidnim lajsnama, a luksuz velikim raskošnim krevetom.